konkretan razlog dobili zašto vas on smijenio. Zapravo, možete li reći što vam je rekao na jučerašnjem sastanku? Točno. Nisam dobila niti jedan konkretan razlog. Jednostavno, nekog razloga zašto bi on mene smijenio ili što misli da nisam učinila dobro ili u kom dijelu dala svoj politički ili profesionalni doprinos radu vlade, to nisam dobila. Dobro, ali on danas kaže na presici da zapravo nije ostvareno to povjerenje. Krenulo je sve s onim prijetnjama, jeste, danas ih on nije htio komentirati, možemo li sada čuti to od vas? Tko vam je prijetio, jeste mu ikada to na kraju prijavili? Je li on možda nešto nezakonito traži od vas umeđu vremenu? Ne, gledajte, kada su se te prijetnje dogodile, ja sam prijavila to Ministarstvu unutarnjih poslova. Ono što ja imam informacije da je ta istraga u tijeku, da ona nije završila. Ja ne mogu reći od koga su te prijetnje direktno poslane. Mogu samo reći one osobe koje su ih meni prenosile. Hoćete li podržavati vladu Andreja Plenkovića u Saboru? Hoćete li biti oporba? Ja ću aktivirati svoj saborski mandat i ono što mogu reći da ću raditi u interesu Hrvatske države i hrvatskih građana. Hoće li ovo dovesti do sloma unutar HDZ-a? Znamo da imate jaku podršku gospodina Anušića i Očića, odnosno slavonskog HDZ-a. Hoće li ovo dovesti do raskola unutar stranke? Gledajte, očekujete li podršku jasniju od njih? Hrvatska demokratska zajednica, kao najveća stranka, trenutno vodeća stranka, drži snažnu i stabilnu većinu u Hrvatskom saboru, treba donositi i svoje daljnje odluke. Ja ne mogu reći da je netko od njih tražio moju smjenu. U svim komunikacijama koje sam imala i sa saborskim zastupnicima i sa županima ili sa gradonačelnicima HDZ-a, to je bilo u korektnom odnosu. Tako da je Hrvatska demokratska zajednica preživjela je puno toga. Preživjela je i smjene različitih i ministara, ali i različitih premijera.